Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dalmacije moga oka. U današnjem izdanju razgovaramo o vrijednoj kulturno-povijesnoj baštini grada Splita. Ostanite s nama. Splitske fontane predstavljaju ponosno lice grada pod Marjanom. U nastavku saznajte o kojim je lokacijama riječ. Božančić, u današnjoj emisiji Dalmacija moga oka govorit ćemo o značaju splitskih fontana i evo nalazimo se upravo u centru grada Splita na prekrasnoj rivi gdje nas evo danas pratit će nas zvuk božićnih pjesama. U pravom ćemo ugođaju biti i dotaknut ćemo se važne priče za grad Split. Nalazimo se pored zvijezde, evo, svih fontana koje se nalaze u gradu Splitu, legendarna Bajamontuša. Prije svega, značaj splitskih fontana, što biste istaknuli, koja je to doista poruka samih ovih objekata u gradu Splitu? Pa, voda je problem Splita. Zanimljivo, to je grad koji ima 170 izvora vode, on je nastao na ovom mjestu zbog obilja vode, ali 19. stoljeća ga je zateklo sa zamućenim bunarima, sa nezdravom vodom, sa, ja bih rekao čak i sa recimo čudnim trgovanjem vode. Ljudi su kupovali vodu sa okolnih rijeka, iz Jadra, čak sa Trstenika i plaćali za tu vodu velike svote novca. Grad je odlučio, dakle, uz podršku naravno austrijske uprave, da tome stane na kraj i da se zapravo stvori jedna kvalitetna opskrba pitkom vodom, a cijelu stvar je potaknuo Vicko Andrić, prvi konzervator, koji je predložio da se obnovi antički Dioklecijanov vodovod i na taj način Split opskrbi vodom sa izvora rijeke Jadra. Projekt je bio vrlo zahtjevan. 50. godina Vicko se osobno u to uputio, razradio projekte i nažalost njegova prerana smrt ga je zapravo zaustavila u realizaciji projekta. Na neki način sa projektom se saživila gradska uprava. Tadašnji načelnik Bajamonti, koji je upravo preuzeo bio ulogu gradonačelnika, obećao je da će podržati taj projekt i prepustio izvedbu Karamanu, poduzetniku koji je započeo radove, no Bajamonti ga je vrlo brzo smijenio jer je sam bio poduzetnik i poduzeo i zapravo ugovorio sa državom taj posao, zbog čega je bio često kritiziran i govorio se o korupciji jednog gradonačelnika koji je zapravo pogodovao samom sebi. Posebno su ga zbog toga kritizirali narodnjaci koji su u tom trenutku bili u vrlo žestokoj borbi sa gradonačelnikom, ali bilo kako bilo, voda je doista u grad došla 80. godine, 1880. godine i grad je postao po prvi put ponovno udoban za život, jer život bez vode je naravno na Jadranu vrlo težak. Prvo se naravno napravio rezervoar danas preko puta zgrade Županije, a odatle se sekundarnom mrežom razvela po cijelom gradu voda u takozvane česme. Možemo i nazvati ili fontane, veći dio njih su bile utilitarne za opskrbu grada vodom. Gotovo svako predgrađe je dobilo svoju česmu. Bilo ih je na koncu čak 30. I danas neke među njima postoje recimo kao vrlo lijep primjer iz kulture i arhitekture kasnog 19. stoljeća, primjerice ona na željezničkoj stanici, jedna neofontana. Neke među njima su bile zapravo baš prave fontane. Jedna je ovdje bila na Šperunu, jedna je bila kraj Svetog Petra. I da kako i danas sačuvana ona u Đardinu koja je po svojoj kvaliteti i ljepoti bila decentna, klasicistička fontana jednog lijepo uređenog perivoja Splita konca 19. stoljeća. Najmonumentalnija, najvažnija, najveća među njima bila je ova takozvana Bajamontuša na Splitskoj rivi i bila je na neki način politički program Bajamontija i njegove stranke koji je iskoristio jedan državni projekt za propagandu pred izbore 1882. Zbog toga je postao jedan animozitet Splićana. Vrlo kasno je puštena uz brojne primjedbe, nesuglasja među građanima i to je trajalo sve do iza Drugog svjetskog rata. Split je zapravo bio na neki način polariziran.
Ja ne bih govorio o toj temi, to je tema za jednu ozbiljnu raspravu. Ja mislim da danas mi nemamo tih problema i da to nema nikakvog utjecaja na današnji grad Split. Međutim, ono što je važnije, fontana nije bila visoke umjetničke vrijednosti. Protiv nje je bio silno Ivan Meštrović, koji je tvrdio i pokazivao zapravo da je to jedan provincijalni rad koji nije dostojan grada. I njegov odgovor na to je bio kip Luke Botića, kojega je zapravo izvorno napravio za stubište koje se nalazi iza mene. Na vrh tog stubišta staje Luka Botić podbočen i gledajući tu fontanu sa velikom zabrinutošću, da kako danas više taj Luka Botić nije niti ispred kazališta, gdje je bila, zaboravio sam reći, prva fontana koja je došla u Split, a u istoj toj turi ili razvođenja vode. A danas je Botić na svome Marijanu da služi jedno mjesto odmora i izašao iz tih svih polemika. Dakle, gledajući sa recimo konzervatorskim okom ili okom struke na obnovu fontane, mislim da bi bilo danas anakrono obnavljati jedan relativno, ne baš osobito uspješan u umjetničkom smislu, kiparski rad kojega je Antonio Bajamonti zapravo u svom govoru nazvao edukativnim. To je rad koji je trebao podučiti Splićane, u tom trenutku građane jednog gradića od 10.000 ljudi, šta je to antička umjetnost, šta su to korijeni, šta je to Lukanova pjesma koja govori da je Jadro dao ime Jadranu i tako dalje i tako dalje. Dakle, danas je grad Split grad od 300.000 stanovnika, ima iznimno jaku intelektualnu elitu, postoje sveučilišta, postoje akademije, imamo vrsne kipare, mnoge među njima akademike. Mislim da bi jedan natječaj trebao dati odgovor našeg vremena na to pitanje. Sine ira et studio, to bi trebalo biti jedna, ja bih rekao, ozbiljna diskusija na razini 21. stoljeća, potkrijepljena jednom čvrstom znanstvenom stručnom ekipom koja o tome može razgovarati. Kao konzervator i naš konzervatorski odjel je dao takve uvjete za gradnju fontane, gdje se tražilo da se zapravo provede jedan javni natječaj koji bi omogućio svima da dadu svoje ideje na razini današnjeg vremena, ne isključujući mogućnost niti neohistoricističke izvedbe neke fontane koja bi bila recimo možda blizu duha ovog dijela rive koji je nastao zapravo Bajamontijeva palača i prokurative, takozvane prokurative iza mene, dio su jednog resorgimenta Italije kasnog 19. stoljeća i jednog projekta koji je zapravo najzadnji i najveći urbanistički projekt u centru grada od samog nastanka Dioklecijanove palače. Koliko nam je, evo, do sada isto tako poznato, u početku je bilo sagrađeno 30 samih fontana, sačuvano njih 10. O kojim je to, evo, konkretno lokacijama riječ, koliko se one izdvajaju po samom izgledu, osim same Bajamontuše i one fontane u Đardinu, pa nam je poznata ova mala fontana isto u Getu. Eto, što one govore same po sebi, ako spominjemo njihov izgled i sam oblik? Da, dakle, baš sam prije rekao da su one na neki način donijeli ili opskrbile grad vodom. Izgradnjom sekundarne vrežbe, kada je voda stigla u domove, one su prestale biti potrebne i zapuštene su doživjeli zapravo brojne devastacije, nestao je jedan veliki broj njih, ali neki su je sačuvale. Jedna je recimo ispred Varošu, Velom Varošu, ispred crkve Svetog Križa, jedan izrazito modernistički, opet italijanski rad, koji je nedavno obnovljen i čak doveden u funkciju. Dugo vremena nije bilo u funkciji. Neki od gradskih kotara, ali primjerice kotar Dobrije, Suas Ponte, obnovio onu fontanu, odnosno tu česmu na Dobrome, kao uspomenu na neko vrijeme kada su te fontane bile zapravo dio društvenog života. Dakle, na tim česmama se odlazilo po vodu, tamo su se susretali ljudi, razmijenili poneku informaciju, to je mjesto okupljanja. Tu su, ako govorimo baš o nekim vremenima naših baka, zaljubljivanju, očadama, gledanju i tako dalje, momci i cure su se sigurno zagledale uz malo riječi, uz poneku sitnicu. Jeli? Dakle, kao takve su ostale uspomeni grada i one sačinjavaju dio da kako, ukupno te splitske atmosfere. Ona u Getu je bila kao jedna gospodska fontana, da kako, napravljena sa puno više nekakve, rekao bi,
manire umjetničke za razliku od mnogih ovih po predgrađima koje su bile vrlo jednostavne. Dovoljno je. Neke su bile kao na primjer na Lučcu u početku samo sa jednom slavinom na Kruševića gumnu. Bila je jedna slavina i onda su bile građani su molili da im se napravi više slavina i, jer se čekao veliki red za uzeti vodu. Dakako, jel? Dakle, i to je splitska općina u tom vremenu poduzimala. Ona je stalno dopunjavala dok na kraju voda nije ušla u naše kuće. To je, ja bih rekao, evo, za konac da je zapravo obilje vode i kvaliteta i vrste i različite vrste voda, to je bio renesansni ideal Filareta koji u svom traktatu o arhitekturi piše Duki Sforci, da je zapravo komod i udobnost života obilje vode. Mm-hmm. Fontane svjedoče o nekim davnim, lijepim vremenima. Kakva je njihova budućnost u gradu Splitu? Evo, ako govorimo o Bajamontuši, što kažete evo, vi osobno, što možemo očekivati u bliskoj budućnosti, neko novo ruho i kako ga vi osobno vidite? Pa, fontane su nešto što je, rekao bi, svjetski standard i u ovom trenutku. Svijet se veseli vodi, veseli se dekoracijama. U Tate Gallery u Londonu nedavno je, prošle godine, izložena vrlo realistički izrađena fontana koja je imala temu crne populacije i crnačkih robova. Jedna ženska autorica je to izložila kao recimo jedan svjetski rad koji je izazvao golemu pozornost. Ja mislim da fontane imaju budućnost. One mogu biti modernističke, mogu biti, ja bih rekao, visoko sofisticirane, kao što vidimo ove pokušaje zadnjih dana da se igra vodom i svjetlom pretvori u neki novi način umjetnosti, ali naravno one mogu biti vrlo klasične, one mogu biti zapravo urez grada kao što one i trebaju biti. Mm-hmm. Sama obnova tih fontana, evo, kao konzervator sa strane same struke, što biste nam istaknuli, koliko je zahtjevan taj proces danas kad uđete ovako u određenu obnovu? Pa, gledajte, sama objekata. Obnova fontane koje postoji nije, ja bih rekao, to je jedna rutina. Mi smo sada u Đardinu obnovili fontanu na jedan vrlo kvalitetan način. Skinili smo biološko obrastanje, skinili smo kalcitne naslage, uredili su se neki dijelovi koji su bili puknuti i nadopunjeni. Dakle, to je sve jedan konzervatorski princip koji je vrlo jednostavan i za to imamo danas obučene i vrlo stručne ljude. Kada govorimo o projektiranju novih fontana, naravno, to ovisi, ja bih rekao, najviše o programu. Program mora biti onaj koji donosi jedan, rekao bih, intelektualan pogled na samu stvar i u ovom smislu koje sam malo prije govorio, čista imitacija nečega je sama po sebi groteskna. Znate, postoji velika teoretska rasprava o imitaciji još u renesansnom razdoblju kada Petrarka i Boccaccio o tome raspravljaju. I u naponu nekakve svoje intelektualne energije Petrarka Boccaccio piše, kaže, znaš, postoji dvije vrste imitacija. Jedna koja je napravljena tako da ti vidiš onu sličnost kao što vidiš sličnost u djetetu od njegovih roditelja, a ona kada doslovno donosiš kopiju, ona nije dobra, ona je imitacija, takva je imitacija priliči majmunima, a ne umjetnicima. To je Petrarkina observacija na jedno razdoblje renesanse koje je zapravo oživljavalo kopiranje antičkih spomenika nekada i potpuno doslovno. O evo, i za sam kraj, osluškujete li i vi možda što naši sugrađani misle o kulturno-povijesnoj baštini našeg grada, kako oni gledaju na unapređenje izgleda naših fontana, kako se oni možda eto i vesele nekim boljim nadolazećim vremenima koji se odnose na njegovanje naše baštine? Pa to je najvažnije od svega. Mislim da fontane i ukrasi grada, bilo koje vrste, trebaju ujedinjavati građane, trebaju veseliti i radovati građane, trebaju ukrasiti i ljepšati grad. Nikako ne bi trebali stvoriti podvojenost među građanima. Mm-hmm. Gospodine Bužančić, hvala puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Gospodine Piplović, za početak hvala na izdvojenom vremenu. U današnjoj emisiji Dalmacija moga oka razgovaramo na temu splitskih fontana, o njihovoj budućnosti, o njihovom nastanku, oblikovanju, ali prije svega evo nalazimo se ovdje na pazaru pokraj čuvene fontane o kojoj zapravo malo toga znamo. Koje biste nam vi povijesne detalje istaknuli o ovoj povijesnoj fontani? Ova fontana pred kojom se mi danas nalazimo ima jednu interesantnu štoriju.
Naime, ona je bila nešto južnije izvorno kad je koncem 19. stoljeća podignuta u smislu onih reprezentativnih fontana. Bila je nešto južnija, pa je tu je bila i crkva Svetog Petra. Župniku je smetalo jer je voda stalno teka, preljevala se, pa je on zamolio da se ta fontana makne. Znači, ona nije na izvornom mjestu gdje je neka bila, već tada ona je pomaknuta nešto sjevernije. Ova fontana je opskrbljivala u ono vrijeme stanovnika cijeloga predgrađa Lušca koji se nalazi iza mojih leđa. Prema tome tu su djevojke dolazile uzest vodu, tu su dolazili momci da vide djevojke, tu se sastajali i to je bilo jedno ugodno druženje ovako u ljetno predvečerje i tako je to trajalo, dok nije došlo do vodovoda i konačno kućnoga i onda su te fontane prestale funkcionirati. Dogodila se jedna stvar. Split je u svoje vrijeme, da pogledamo godinu, 1900 i koje smo rekli 64. Split je uveo trolejbus. Taj trolejbus je trajao nekoliko godina, pa je prekinut. Da, i ovo je bilo, trolejbus išao do Solina i ovdje mu je bilo glavno okretište. S tog okretišta se nije moglo izaći, a da se ova ulica Zagrebačka desno od mene ne proširi. Proširenje ulice, maknuta je i ova fontana odavde i njezini komadi su tamo decenijama ležali negdje kod novoga groblja i tako je to stalo. Međutim, kad je opet se odustalo od trolejbusa, onda je ponovno vraćena i evo je opet vidimo na njezinom mjestu. One fontane koje još poznajemo, nalazi se jedna u Đarinu, pa je legendarna Baja Montuša. Kakva je njihova budućnost, a isto tako koje su to još značajne lokacije samih fontana u Splitu? Kad su se uvodile fontane, malo ćemo se pomaknuti malo unaprijed, kad je došla voda u Split, u tom momentu voda je imala otprilike 25 fontana javnih, jer u pokućama nije bilo vode. Svi su se prije toga opskrbljivali vodom iz javnih, a oni bogati iz privatnih bunara. I tada su bili javne fontane koje su stalno tekle, znači bez prestanka. Međutim, kako se grad širio, povećao, te vode je ponestajalo, pa je trebalo uvoditi kasnije i mjerila i kućne priključce. A u ostalom, to sve skupa je dovelo do toga da se onda ove fontane su se zapustile i one su ostale tako kakve jesu. Neke od njih su još uvijek sačuvana. Među njima ja ću spomenuti onih 4-5 koliko je bilo onih najvažnijih reprezentativne. Počnem tamo od Svetoga Frane, gore u uzbrdici za crkve Svetog Frane. Nalazila se jedna fontana, isto tako velika. Vidjeli smo je u Velome mistu, kako one djevojke dolaze tamo u maštile uzimati vodu. Onda je u blizini pala bomba i u Drugom svjetskom ratu i ta fontana je uništena. Druga fontana po blizini, recimo, monumentalna, na njoj ćemo se malo više zadržati. Onda je došla ova u Đardinu, koja je vrlo interesantna radi onoga maloga putija gore na vrhu koji puše onaj volak, koji je radila kćerka i neka rodbica Meštrovićeva, a kćerka je arhitekta Veketija. Ta onda, sljedeća fontana koja je bila i na željezničkoj stanici, ta je još uvijek tamo na željezničkoj stanici, ona je jedna od kasnijih i tako je došlo do tih, upravo do tih fontana koje su bile najvažnije i najreprezentativnije. Bilo ih je još, bilo ih je u povijesnoj jezgri je bila jedna i
Evo, mi imamo još neke fontane sačuvane. Od ovih malih fontana koje smo spomenuli 25, neke su i one danas sačuvane. Evo ovdje kad idete dole nešto južnije, ovdje prema dole fakultetu, tamo ima ovdje odmah u blizini jedna fontana. To su jedne vrlo jednostavna sa jednim točilom fontane. Druga je bila ovdje na pazaru i to na južnom pročelju. Na južnom pročelju samostana Svetog Domenika i ona je stradala za vrijeme Drugog svjetskog rata jer je samostan pogođen avionskom bombom, pa je južni dio uništen. Ja sam svoje vrijeme jednu sličnu fontanu pronašao negdje u Lori kad smo vodili neke radove tamo i bio se namjestio ovdje jer su one bile manje više sve iste. I međutim, sad kad je ovo obnavljeno samostalno, ne znam kud je i kako je završila ta fontana, jedna se nalazi na Kararinoj poljani, još uvijek i danas. Jedna se nalazi još uvijek tamo na, iza tvrđave Gripe na Vidlici. Kako je ona tamo došla, ne znam. I to su ti ostaci, ti fontana koje mi moramo čuvati. I to je ono glavno u što mi imamo. Rekli smo, te fontane su kasnije sve otišle, isto kao što su i bunari, kad su došle fontane, onda su krune bunara potpuno nestale, jer više nije uzimala voda iz bunara. I to je to osnovno što bi trebalo znati i čuvati od ovih starih fontana. Jer 100 godina nekakvog vodovoda, kad grad naglo se širi, kad ljudi iz okolice, iz predgrađa dolaze ova, kad se razvija turizam i kad se to sve događa, grad više nije mogao egzistirati na vodama iz bunara. Gospodine Piplović, hvala vam puno na ovim informacijama vrijedne kulturne baštine grada Splita. Hvala vama i hvala vašim gledateljima. Nadamo se da ćemo vidjeti rezultate ovih sad pokušaja, nastojanja da se napravi i obnovi u izvorno stanju monumentalna fontana na rivi. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu, može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Butik Hotel Vruja, grad vode i vjetra. More, beskrajno plavetnilo stopljeno u zelenoj vječnosti borovine, tajanstvenim i opojnim mirisima Mediterana. Kamenoj rapsodi u spoju prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. U 8,2 km od najbližeg naseljenog mjesta. Vruja živi svoj jedinstveni život, pun hedonističkog šarma i jedinstvenog mira.
Butik Hotel Vruja je fascinantni kameni objekt sa samo 20 soba, što mu daje ekskluzivnu komponentu i čini ga idealnim za odmor s obitelji ili u društvu uskog kruga prijatelja. Hotel ima svoju vlastitu a la carte kuhinju u kojoj se nudi mnoštvo jela spravljenih isključivo iz ekološkog uzgoja. Vruja Resort je jedinstven spoj mora, zelenih oaza i dugih kamenih staza, te je idealna kako za odmor u opuštanju, tako i za aktivnu rekreaciju. U neponovljivom spoju mora, sunca i obale rodila se Vruja. Kad se u vama rodi želja za odmorom i snova, u sigurnosti prirode i daleko od svih, tada postoji samo jedno mjesto, a to je ekskluzivni butik hotel Vruja, vaš odmor bez granica. Antibakterijski hand gel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Iz Kaštela stiže jedna lijepa vijest. Kaštelanska autorica Renata Dobrić dobila je još jednu vrijednu književnu nagradu. Gospođo Dobrić, za početak hvala na izdvojenom vremenu. Ovoga puta smo posjetili grad Kaštela i to je jedna lijepa vijest koja nas je dočekala. Naime, održan je 12. susret Hrvatskog duhovnog književnog stvaralaštva Stjepan Krančić i osvojili ste drugu nagradu u kategoriji monodrame. Velika vijest i za knjižnicu grada Kaštela, no kako ste evo vi za početak doživjeli ovu vijest? Hvala vama na interesu za nagradu i za natječaj Stjepan Krančić. Pa evo, kao što je poznato, ja nekako svake godine, to mi je tijekom ljeta, napišem neku monodramu na tu temu. Ovu godinu je bila tema zdravlje. Znači, nekako sam razmišljajući povezala ovo današnje doba i činjenicu da je prije točno 100 godina cijelim svijetom i Kaštelima, naravno i cijelom Dalmacijom, harala epidemija španjolske gripe. I kaže se da je od nje u biti poginulo više ljudi nego vojnika u Prvom svjetskom ratu. Kao što znate, španjolska gripa, znači prvi val je bio tamo negdje pred kraj 2018. znači pred kraj Prvog svjetskog rata. I tako da vojnici su se vraćali kući i oni su nekako, ta španjolska gripa je krenula prvi val sa njihovim povratkom. Znači oni su valjda donosili taj virus. I kaže se da je od tog virusa da su umirali ljudi u najboljoj snazi, znači mladi i stari, sve stvarno je bilo veliki pomor. I nekako sam počela istraživati i razmišljati o svemu tome i razgovarajući sa sumještanima, sa sučuranima, došla sam do jedne pogotovo priče koja me dirnula. Znači jedna starica koja je ostala sama sa 4 djece zato što je muž ne poginuo, nego u biti umro od španjolske gripe. Znači on se vratio iz vojske i ona je dobila poziv da ga dođe vidjeti u splitsku bolnicu. I ona je nekako iz Sučurca putovala do Splita i nosila mu je kanticu mlika, koja je u biti eto, bila za prehrani djecu, ali ga je odlučila odnijeti to njemu. I bila je cijela sretna što će vidjeti muža nakon toliko godina izbivanja rata. Međutim, kad je ona došla u bolnicu, a išla je na noge, jer tada je poveznica sa Splitom bila pomoću brod i, ili se moglo ići na noge. Kako nisu imali novca, ona je išla na noge jer to bilo ratno doba i nemaština. I kada je došla u Split, oni su nju, rekli su da je on, nažalost, već preminuo i sad, eto, cijeli taj osjećaj i, mislim, to je nešto bilo prestrašno. I ona je ostala sama, eto, sa 4 djece, odgojila ih je i ona nekako kroz tu monodramu, ja pričam kroz oči te starice kako je u biti ovo njenoj baki koja je pričala njoj, kako su uspjeli preživjeti tu neimaštinu, godine rata, gladi, i kako su jedni druge čuvali i pazili. I u biti, evo kako je kroz sve te moje monodrame, ja provučem tu našu, kako bi rekla, znači Kaštela su koljevka hrvatske državnosti i mjesto gdje se čuva prijepis Trpimirove darovnice. Znači po Kozjaku su šetali, obilježen je cijeli Kozjak stopama naših hrvatskih narodnih vladara, knez Mislav koji je sagradio crkvicu.
i povezani smo sa čudotvornom gospodinom Hladi, znači sa vjerom i sa molitvom, i tako kroz njene riječi, kako i kroz njeno osobno svjedočanstvo, ona kaže kako u Sučurcu i u Kaštelima nije bio toliki pomor, upravo zato što su se Sučurani zavitovali čudotvornoj gospodina Hladi i molili su krunicu, i tako da u Kaštelima nije bilo toliko, nije bilo toliko umrlih. A sve te podatke, koliko je bilo točno umrlih i o španjolske gripe i koliko je vojnika bilo u Prvom svjetskom ratu, podatke se našla u knjizi profesora Ive Jurasa Kaštela u godinama rata. Knjiga je tiskana 1920. godine i čuva se u zavičajnoj zbirci Gradske knjižnice Kaštela. Ono što je posebno zanimljivo, upravo te nesretne dane, to je jedno nesretno razdoblje, možemo povezati i s pandemijom, aktualnom pandemijom koronavirusa. Na koji se način možda je u samom vašem dijelu povezali ta dva doba? Pa evo, ta starica je upravo trenutak, biti, nekako sam ja to smjestila, znači monodrama kroz jedan lik, ona priča o pandemiji i povezuje znači gripu španjolsku i današnji koronavirus, točno u razmaku od 100 godina. Ona sjedi ispred kuće u dvorištu svoje sučuračke kuće i gleda, znači monodrama je smještena u trenutak kad je ovo ljeto taman požar je bio pored crkvice Svetog Jure, i ona gleda tu crkvicu i moli se Bogu da vatrogasci uspiju ugasiti tu starohrvatsku crkvicu, i usput sluša na radio prijemniku najnovije vijesti o koronavirusu. I onda se počinje prisjećati toga kako je danas i toga prije 100 godina. I znači govori o tom koronavirusu, kako su ljudi danas, kako se prije više molilo i prije se više, ljudi su više živjeli u vjeri i nekako su lakše prebrodili sve te nedaće, a teško je bilo živjeti i onda i danas, ali je prije bilo teže živjeti, jer ako bi intrada otukla ljetinu, ako bi krupa otukla intradu, nisu imali od čega prehraniti obitelj. Nažalost, koronavirus je i dalje tu, borimo se i da ta situacija što prije prođe. Same aktualnosti knjižnice, kakva je situacija, što ste novoga pripremili, jer koliko nam je poznato, aktivni ste i u doba same pandemije. Pa ovako, naravno, adventska božićna priča u Gradskoj knjižnici Kaštela ide i ove godine. Novost nam je ta nagradna, ne nagradna igra, nego biti križnica daruje. Znači, svaku četvrtka na Facebook stranici objavimo citat onoga ko pogodi autora, nagrađujemo sa nekim proizvodima, sa logom Gradske knjižnice Kaštela. Evo, jedna od nagrada je i zbornik Kaštelanske štorije 2017. 18. 19. kojega planiramo predstaviti. Međutim, evo, zbog ove cijele situacije nije još predstavljen. Također, tu je i natječaj, virtualni, likovni i fotografski natječaj Moja Kaštela u vrijeme Božića, znači tema je povezana uz Božić, uz tradicionalni hrvatski kaštelanski Božić, znači usijanje pšenice, blagdan Svete Luce, Svetog Nikole, pjevanje tradicijskih pjesama božićnih hrvatskih, kićenje kuće, izradu jaslica. Znači, svi oni koji žele slikati i svoj dom na Badnju večer, i kako bismo svi zajedno osjetili taj kaštelanski Božić, mogu poslati na knjižnica Kaštela @gmail.com svoje radove i najbolje ćemo nagraditi, a bit će organizirana izložba taman za Sveta tri kralja, kada na nje kraj ove cijele božićne i adventske priče. Gospođo Dobrić, hvala vam na ovim informacijama. Hvala vama. Dobar dan svima. Evo nas opet s našim lijepim riječima, koje su u skladu s koronom, još uvijek traje korona i ona nam tako daje i ovako nekako raspoloženje, pa su i riči takve. I onda ljudi kažu kako nisu odvoje, kako ih ne sladi, jedan govori kako ne spava dobro i onda mu po cijeli dan glava kloca, on kloca po kući. To klocat kad glava pada ono prema naprijed, zapravo od nedostatka sna. I takvoj osobi stalno dolazi za učiniti jedan pižolot. Pižolot znači kraći san ili zapravo polusan preko dana kad čovjek prilegne na kratko. To se još kaže i ubit oko. To je još jedan izraz u našoj čakavici, ako malo smišno, ubit oko, nakratko prileći. A onda se ovi drugi žale kako ih boli škina,
kina, znači leđa. Drugoga bole više špale. Špale su gornji dio leđa, više ramena, lopatice. A trećega je uvatilo u lumbule. Boli ga ko lumbuli. To je donji dio leđa oko bubrega. I onda se taj jadnik ne može slegnit i svezat svoje špigete na postolima. Špigete su vezice. Ovo s lumbolima u vezi imamo i lumbago koji zna uvatit ljude od pokreta ili od propuha. Vrlo nezgodno i bolno. A onda opet neki drugi se žele da ih bole noge, kolina posebno. I noge ih bole od košeta pa sve do gležnja, do gnjata ili žnjuta. Znači od košeta, od bedra do žnjuta, gležnja. A posebno kolina im prave probleme. Kolina im čini idu jakove, jakove. To znači tresu se ono koljena. To može biti i od straha, ali isto tako od umora i češće je to od umora. I taj izraz da kolina činu jakove, jakove je ako pomalo smiješan i interesantan, a nastao je, smatra se, tako su tumačenja, da je nastao među hodočasnicima koji su hodočasili po onom famoznom kaminu u Španjolskoj, sjevernom dijelu Španjolske, kad se po nekoliko tjedana hodočasti ide se u Santiago de Compostela, jedno mjesto na sjeveru Španjolske, gdje je i katedrala Svetog Jakova. I kad dođu hodočasnici, valjda jadnima klecaju ta koljena, pa onda vapiju jakove, jakove, i vjerojatno je tako nastao taj izraz. Svak na svome jeziku kaže. Ovaj izraz Santiago za grad, to je jedan stariji naziv za, na španjolskom je za Svetog Jakova, jer Jago je staro španjolsko ime za Jakova, a dolazi direktno od hebrejskog Jakob. I sad, eto, nije baš zgodno tako kad nas nešto boli. I meni je draže kad nas ništa ne boli, kad smo malo veseliji. I zato sam ja za kraj odabrala jednu riječ koja je vezana za špale, za tu riječ špale, za ramena, a to je riječ špalina ili špaline, a znači na ramenice. To su tanke trake. One su obično na ljetnim ženskim haljinama i majicama. I eto, ja na ovaj način za kraj zazivljem ljeto da nam šta prije dođe. Poštovani gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Dalmacija moga oka. Vidimo se ponovno za 2 tjedna, a do tada lijep pozdrav!